s čovjekom usahle desnice. U još jedan dan gospodnji, evo me na svetom mjestu molitve i božanske riječi. Ti si ovdje, posred svojega naroda, kako si obećao. Ja ostajem u pozadini, ne ističem se. Nisam bez stida, jer znam svoju prikraćenost i zgrčenost, svoju nemoć za djelovanje. A pismoznanci i farizeji, u snazi nesputani, budno paze i traže čime će te optužiti. Znaš im namisao, znaš i moju osušenu desnicu. O meni ovisi, o mojoj poslušnosti tebi i suradnji s tobom, hoću li biti iznova uspostavljen ili izbezumljen? Hoću li doći do zdrave ruke ili do biblijskoga ludila? Kakvo li je čuvstvo u mom srcu kad me zoveš u sredinu pred svima okupljenima? Ali u svojoj naredbi daješ mi već sada dio svojega uskrsnuća i ja ga primam. I njima iz srca govoriš, postavljaš središnje, a jednostavno pitanje, spasiti dušu ili upropastiti? Ne daju odgovora, samo vrebaju, hoćeš li mi pružiti njegu, dati pravu terapiju. Nije mi lako, nije bez unutarnjega otpora i nelagode, sve nas gledaš, a meni zapovijedaš. Što mi do sad nije bilo moguće, na tvoju riječ činim. Pružam ruku, kao što je Bog od starine ispružio desnicu da spasi svoj narod. To si ti meni učinio, a farizejska srca, umjesto da razumno čitaju pismo, izbezumljena kuju zavjeru što da tebi učine. Ti mi daješ da mogu djelovati, ponovno me u mojemu biću konstituiraš. Što će se dogoditi na kraju, kad ti jednom zauvijek budeš glava svemu, kada kraljevstvo Božje bude konačno uspostavljeno, daješ mi već danas.